gdje je letjelica teška 6 tona pala u šire središte grada, još uvijek nisam vidio da je izvijestio bilo ko na CNN-u, BBC-u, Al Jazeera, kao da je pala kiša. A ne, srećom, nenaoružana bomba. Građane pozivam da budu mirni, jer ovakve stvari se, nažalost, u sukobima ovakve vrste mogu dogoditi. Da budem vrlo jasan i plastičan, ta letjelica je veličina aviona. Nije srušena na njezinom putu iz očito Ukrajine do Zagreba. Procjenjujemo da ovo nije usmjereno protiv Hrvatske. Kako je moguće za početak da Hrvatska, iako je relativno kratak vremenski period od 7 minuta, nije ništa poduzela u smislu protuzračne obrane i kako je moguće da to nitko nije učinio u državama, drugim državama NATO saveza? To je trenutno predmet ozbiljne istrage u ovim drugim državama nad kojima je ta letjelica provela dugo vremena, a nad Hrvatskom jako kratko, tako da je pitanje bismo li sa ovom razinom opreme koju imamo uopće mogli išta napraviti. Mene najviše zanima kako je moguće da jedna nesofisticirana letjelica provede skoro sat vremena na teritorijem članice NATO-a, da to niko ne vidi. Naš Zmin je isto tako utvrdio sam pravac kretanja od onog trenutka kad se letjelica pojavila u Republici Hrvatskoj do trenutka pada. Ovo vjerojatno nije bila prijetnja za Republiku Hrvatsku, da nema mjesta strahu. U ovom trenutku se ne može reći čija je letjelica, znamo ko je proizvodio te letjelice. Te letjelice su bile, to su letjelice iz prošlog stoljeća, od 60. do skoro do 90. godina. Relativno su staromodne, bile su široko rasprostranjene u oružanim snagama Sovjetskog saveza. Naravno da su ih i sljednice Sovjetskog saveza koristile, neke više, neke manje. Da smo mi država, trebate imati sustav koji funkcionira stalno. Ako imate antidron zaštitu, bilo koje vrste elektronsko pokrivanje, normalno da to treba reagirati. 7 minuta je malo, međutim, prošla su vremena kad ste čekali da se dva aviona koja su u priču i na početku svake piste u državi u pripremi da polete. Ovo treba biti elektronska obrana ovakvih stvari. A na kraju, ako smo mi članica NATO, ako je točno da je Mađarska to vidjela, zašto nam to Mađarska nije dojavila? Ako je istina da je što oni kažu da je prešla preko Rumunjske, zašto Rumunji nisu dojavili? Prema tome, vidi se da taj sustav, da je taj NATO, nažalost, tigar od papira, što vidimo i s ovim prastarim dronom, jer ovaj tip drona koji je pao tu, ako je točno da je to tu 141, to su dronovi kraja 70. početka 80. godina prošlog stoljeća, prema tome, ti dronovi su prošlo svršeno vrijeme. Mislim, događaj bez presedana. Mislim, kao što znate, tako nešto se nikad nije dogodilo u Zagrebu. Kad se utvrdi tko je upravljao i otkuda je došla, onda se postavlja pitanje kako da se to više nikad ne ponovi. U svakom slučaju moramo sve ispitati. Nije normalno da takva letjelica te veličine dođe u Hrvatsku i na kraju da padne. Moramo tu dignuti budnost, o čemu smo govorili prije nekoliko dana pa su se neki smijali. Dakle, ovo je ozbiljna situacija u kojoj sve službe moraju biti na maksimalnoj razini spremnosti za ovakve nepredviđene do jučer nevjerojatne situacije. Da se to dogodi sad, pa da imamo informaciju ranije, ono što bi se dogodilo, da bi se naši avioni digli u zrak i reagirali. Vi sami znate, Hrvatska ima protuzračnu obranu. Protuzračna obrana ima određena ograničenja i u planu su intenzivna modernizacija PZO-a. To je to. Iz regije nije.
to nisam ni smatrao potrebno reći, dakle, što se tiče regije, za sada svi sjede i miruju.